Original! Ovdje piše plavi, ovdje piše SCG. Niko ne zna zašto. A ne, od ovih S imamo najviše. A od ovih CG taman imamo 2. Ovog C i onog G. A zato ovi naši što su navijali sad na ovoj utakmici sa Argentinom i onoj prethodnoj, nisu ljudi znali kako da navijaju. Pošto imamo 2 Crnogorca u reprezentaciji, ostalo su sve Srbi. I onda oni uvijek kaže kako, i dok su ovi Holanđani navijali svi tamo u naranđastom i pevali, navijali, ovi naši kad čekaju, kako se a sad, ajde dobro, ajde. Srbija! I 2 Crnogorca, Srbija! I 2 Crnogorca, Srbija! I 2 Crnogorca,